Evo, predizborna kampanja je u punom jeku i mi koji se skoro svako večer negdje i nekome obraćamo i nešto govorimo, trebali bi imati inspiraciju i izvući uvijek nešto novo, neki problem i u njemu naći aktualnu temu. Odmah ću reći da to nije problem, jer ova država je toliko bremenita i nije se teško sjetiti o čemu pričati, a da se puno ne ponavljate. Sada bih trebala biti zahvalna onima koji ovim prostorima vladaše zadnjih 20 godina, a ako im pogledate prezimena, jasno će vam biti da oni ovdje vladaju znatno duže, rekla bih nakon rata. Pazite, nakon rata, ali onog drugog svjetskog. Moram priznati da mene nije bilo sasvim jasno kada je predsjednik Tuđman govorio o onih 200 bogatih obitelji. Jako poštujem lik i djelo pokojnog predsjednika Tuđmana da bih mogla povjerovati da je i on tako mislio. Generacije još od ranih 60. godina prošlog stoljeća iz ovih krajeva nomade Europom, svijetom, trbuhom za kruhom, i to iz obitelji nisu išli samo očevi, nego svi. Svi uglavnom muški, punoljetni članovi obitelji. Treba li vas podsjetiti kada ste 91. ili 92. godine, kada ste se vratili iz gastarbajterske i emigrantske Europe da branite rodnu grudu, tko vas je dočekao? Tko vam je nametao i nametnuo se kao vođe, kao zapovjednici? Ja ću vam reći oni. Oni isti koji su vašim čačama, a i vama uzimali novce samo zato što su vam dali pasoš da možete otići vani. Oni isti koji su svoju ono državno službeničku karijeru zasnivali na saslušavanju vas i vaše rodbine na temu što to vi tamo vani radite protiv njihove države. Gospodo, sjetite se, oni su vas dočekali 91. Oni su vam se nametnuli kao čelnici tek osnovanog HDZ-a, oni su bili prvi zapovjednici. Zapovjednici samo dok nije, kako mi to volimo reći, zapucalo. I vidi vraga, vama, odnosno nama, prepustiše ratovanje, a oni, jer to bože, nitko to bolje od njih ne zna, oni će praviti državu. Gospodo draga, kakvu državu nam napraviše, to možemo vidjeti. Osjetite. To osjećamo i trpimo svi. Od obećane nacionalne samostalnosti i jednakopravnosti nismo dobili ništa. Kao narod, tobože jednakopravan, nemamo niti ono što ima svaki manjinski narod na svijetu, nemamo radio i televizijski kanal na maternjem jeziku, a poglavito da ne nabrajamo što sve jedan konstitutivan narod mora u jednoj državi imati. Ma vama, vama koji nomadište trbuhom za kruhom po cijelom svijetu, vama ne moram objašnjavati, vi to znate, što bi mi kao narod, državotvorni narod, trebali imati u svojoj domovini. E pa, moji dragi Hrvati, Hercegovci, nešto ipak imamo. Imamo silne nepravilnosti i nepravde vezane za braniteljsku populaciju. Imamo pokradeno i uništeno gospodarstvo. Imamo državu korupcije i kriminala, imamo onih 200 bogatih obitelji. Pokojiti duše, gospodine predsjedniče Tuđman, rado bih vas upitala, da li ste zamišljali da svi čelnici HDZ-a moraju biti milijarderi? Ovdje jesu. Sada se moram, prije bilo što dalje da kažem, ispričati svim onim poštenim braniteljima, svim onim poštenim gospodarstvenicima. Moram se ispričati i vama, predsjedniče Tuđman, što evo uđoh među one koji vam ni mrtvo ne daju mira. Znam da vi niste zamišljali takve Hrvate ni u Hrvatskoj, niti ovdje u Bosni i Hercegovini. Gospodo, kao što ste čuli, ja nosim s ponosom državnu listu svoje stranke, pa mi nemojte zamjeriti što ništa ne rekoh o vašem kraju i problemima koje vas pritišću. A u konačnici rekla sam,
ovo što sam do sada navela, vama se događalo. Vama se događalo i to su i vaši problemi. Ovaj čas nemamo većeg problema i većeg očnice za razvoj i napredak države od neadekvatnih zakona, od neadekvatnog ustroja države, od neadekvatnih ljudi koji nas ovaj čas nikako ne mogu to ni izgovoriti, vode ili možda ipak vode, ali u nacionalni i socijalni ponor. Nemamo većeg problema od hitnoće promjene Ustava ove države. Ustava koji mora sve odnose, nacionalne, teritorijalne, gospodarske, socijalne, definirati u ovoj našoj državi. Kako to riješiti? Pa vrlo jednostavno. Gospodo, jedini dan kada je istinski praznik demokracije dan izbora, tada vi imate moć. Iziđite 12. listopada 2014. godine na izbore i recite sebi što želite, kako želite živjeti. Vi, branitelji, da li ste spremni zaustaviti ovo ruganje sa vašim pravima? Jeste li spremni jednom za navijek ukinuti termin lažni branitelj? Vi, gospodarstvenici, treba li vam država poreznih pogodnosti ili ovo što sada imate? Trebaju li vam banke europskog sustava ili one u kojima oni upravljaju i samo sebi odobravaju kredite? Treba li vam istina o Sokolu, Hepoku, Željezari u Zenici i inim firmama? Treba li vam istina o porijeklu novca nekih gradonačelnika, sveučilišnih profesora, pa ako hoćete i doktora? Ako vam takva država treba, ako ste za to spremni, onda ovdje pred vama stoje pravi ljudi. Ljudi koji znaju kako podvući crtu, ljudi koji znaju kako ovu državu povesti bez pasoša i putovnica, tamo gdje stoljećima, tamo gdje oduvijek pripada, u vašu, u svoju Europu. Da, gospodo draga, tamo vas želimo povesti. Ili, oprostite, vi u stvari nigdje više ne morate nići, jer ste vi odavno Europljani, vi ste odavno u Europi doma. Znam da će i naš predsjednik, gospodin Martin Raguž, govoriti kako stojimo u toj našoj Europi, pa ga pažljivo saslušajte, jer sigurna sam da i tako mislite. A njima odgojenim u navikama i zakonima totalitarnog sustava, njima koji samo presvukuše odore i umjesto voljene petokrake staviše križeve, njima koji kada gledaju ogledalo vide Tita, Staljina, njima kojima je Fidel Castro uzrok po svemu, a poglavito u dužini vladavine, njima poručujemo: gospodo, vi nikada više. Ovaj narod je svoje uzore vidio u Stjepanu Radiću, Franji Tuđmanu, Viliju Brantu, Hansu Dietrichu Genscheru. Ovaj narod je spreman dalje sa gospođom Merkel, sa Cameronom, sa Obamom. Spreman je sa čovjekom kojem ćete, sigurna sam, dati povjerenje, sa gospodinom Martinom Ragužem, budućim predsjednikom Bosne i Hercegovine. I stoga, gospodo, prijatelji, birači, ja vas ovdje i sada ne molim ni za što nego da razmislite. Jer 12. listopada 2014. godine možete dobiti sve ono pošto ste išli od 1960. a i ranije. Sloboda, demokracija, vjera, kapital, radna mjesta, sve to vam je na dohvat ruke ili sve vam je to u ruci. Ne propustite to, podvucite crtu, glasujte za nas, glasujte za svoju djecu. Hvala vam i živjeli.